a mnogi Mateovi vršnjaci tek su na početku svog puta. Program po imenu Chance ili Šansa i ove je godine dao priliku još neotkrivenim talentima da prokrče svoj put do nogometne afirmacije. U uzbudljivom danu i u samo 8 sati, 30-orica ponajboljih zagrebačkih mladih igrača morali su pokazati najbolje od sebe. Ajmo, dečki, idemo vani. Ajde. 30 najboljih zagrebačkih nogometaša u dobi od 18 do 22 godine koji nemaju profesionalni ugovor, krenuli su u lov na skup najboljih svjetskih amatera u Londonu. Svaki od njih bio je svjestan, sada mora dati sve od sebe. Ne smije se puno griješiti, mora se staviti srce na terenu, pokazati sve svoje vještine i to je to. Pa vidi se kod njih da i na osnovu ovih testiranja i ove prve utakmice koje smo odigrali, da su uzbuđeni normalno. To je možda to je jedina šansa u životu da ne mogu nešto napraviti. Završnoj utakmici prisustvovali su Mateo Kovačić i Mario Mandžukić. I izborni Kovač podijelio je igračima koji savjet. Samo ona ima sreće koju marljivo radi. Jer uzat se samo u sreću, nema uspjeha. A onda je stigao trenutak odluke. Odluka nije bila lagana. Ja i moje kolege odlučili smo se za Josipa Juranovića. Znači to je jedan među jednak. Josip već u četvrtak leti u London, gdje će se s vršnjacima iz cijelog svijeta boriti za konačan uspjeh. Očekujem sve najbolje i ako Bog da, jedan put u repki igrat. Dvojica lanjskih finalista probila su se čak do Rome i Celtica. Možda i Josip bude slične sreće. Evo, poželimo Josipu sreću. Svakako, hvala ti, Željko.